Evo, Hrvatski suverenisti su dali sve ukupno 20 amandmana, što u ime kluba, što pojedinačno na prijedlog državnog proračuna. Smatramo da, nažalost, ovaj proračun ne nudi ništa novo, ne nudi niti jednu reformu. Ono što je jako zabrinjavajuće, radi se o proračunu koji će imati deficit od 1,8 milijardi eura, što znači da će se Hrvatska sljedeće godine svaki dan zaduživati 37 milijuna kuna. Svaki dan. Znači, živi se na dug, živi se tuđim novcem i na taj način se umjetno održava standard. Stoga smo, evo, ponudili niz amandmana. Dobar dio njih se prvenstveno tiče demografske obnove, uvođenja određenih prava, prvenstveno dječjeg doplatka za sve, za svu djecu, bez obzira na imovinski cenzus, uvođenje mjere majke odgajateljice, za koju su se upravo vijećnici u Skupštini grada Zagreba HDZ-a zalagali. Ja se nadam da će to prepoznati, pa da će to podržati njihovi saborski zastupnici na razini cijele Hrvatske, koja bi posljedice došla do izražaja u pasivnijim krajevima koji su demografski najopustošeniji. I naravno, jedan od vrlo bitnih amandmana, a to je povećavanje stavke za funkcionalno spajanje općina, koji trenutno iznosi nekih 13 milijuna eura. Smatram da je to premalo. Jedna od rak rana Hrvatske je upravo to što imamo previše jedinica lokalne samouprave i ova stavka bi trebala biti drastično veća i na taj način privoliti čelne ljude, prvenstveno nefunkcionalnih općina, da krenu u spajanje kako bi se rasteretio sam proračun, kako bi općine bile funkcionalnije i kako bi stanovništvo tih općina živjelo kvalitetnije. Nadam se da će bar neki od tih amandmana vladajući prihvatiti, jer uistinu oni nisu politikanski, oni su stvarno za dobrobit hrvatskog naroda.